Ovoga puta zaputili smo se na Vis, vrh Moslavačke gore iznad Kutine. Na svega sat vremena vožnje od Petrinje, Vis je odlična ideja za jednodnevni bijeg u prirodu. Na putu prema Kutini skreće se za selo Mikleuška, a zatim makadamskom cestom uz putokaze sve do vrha. Auto smo ostavili kod oznaka za spust prema samostanu Blažene Djevice Marije. Laganim hodom kroz šumu spustili smo se do ostataka Pavlinskog samostana posvećenog Blaženoj Djevici Mariji iz 13. stoljeća. Danas su ovdje vidljivi kameni temelji i dijelovi zidova koji podsjećaju koliko je ovaj kraj nekada imao važnu ulogu. U blizini se nalazi izvor pitke vode gdje smo kratko zastali, a zatim produžili do odmorišta uz mali slap. Vratili smo se do auta i krenuli prema Visu. Sa svojih 444 metra nadmorske visine, Vis je jedan od poznatijih vrhova Moslavačke gore, a najviša točka je Humka. Sa Visa se pruža prekrasan pogled prema Moslavini, obroncima Psunja i Papuka. Na vrhu su stolovi i klupe za odmor, a tamo se nalazi drvena ljuljačka s pogledom koji vrijedi zabilježiti. Prije mraka posjetili smo akumulacijsko jezero Mikleuška. Jezero je ujedno i polazna točka za planinarske rute prema Visu i drugim dijelovima Moslavačke gore. Za kraj smo svratili u pekaru Vikend u Kutini, gdje smo